Dragi moji, napuštamo Radmanove Mlinice, naše krasno izletište. Evo vidite odakle su došli, iz Makarske. Odakle su ovi, pitaj Boga. Odakle su oni tamo, sve cijele županije su došli. Šibenik, Makarska, Zadar, najdom nije naša županija. Svugdje, svi Radmanove Mlinice, prekrasno, sve je puno ljubavi, zajedništva, svega. Imamo i bicikle, došli su ljudi biciklama i motorima, imate mjesta za sve. I kanuima, i kajacima, i raftingom, i kolicima dječjim, bebe u kolica, roditelji pješke, sve lipo, imate i govornicu ovdje, imate i signal, sve imate. Ajde, lipi pozdrav iz Radmanovih Mlinica, praznik rada, sretan onome ko radi, a još sretniji onome ko ne radi, kao što sam ja, jer radim više nego puno njih šta rade, aj živjeli, ne spadam u uhljebe. Bog, živjeli. Evo vidite, zastava je tu. Idemo prema našem autu. Tako, ajde Katija, kreni gore. Odakle su ovi, a ima odakle su, svugdje su. Evo, Česi, Poljaci, odakle ono tamo, Mađari, Splićani, mislim splitska registracija, ali mora biti Kaštela po strana. I ovo, evo ovo je njihov kombi, Radmanove Mlinice, vidite ovdje, krasno, to je ta kuća. Ovdje znamo imati i fešte za godišnjice osnovne škole i srednje škole i tako dalje. Moram ići na rikverc jer će ovi moj muž vikati. Vidite kako vam izgledaju te naše Radmanove Mlinice. Dođite na uvijek, u svako doba, pogotovo u proljeće do ljeta. Zastava je gori istaknuta, nek se zna da je praznik rada. I tako, evo sad ću okrenuti prema gore. Mi smo malo berekinaste ovdje parkirali, ali se tu ne smije. Ali eto, dobro je, dobro smo prošli, jer smo došli malo kasnije. Jel nas kao hoćeš odera, nema veze, neće se vidi jer si ga odera sa svih strana. Jel se vidi šta? Samo nemoj beš tima. Katija, čekaj, nek ljudi prođu, onda ćeš ti. Katija, nek ljudi prođu, onda ćeš ti. A joj, niko me ne sluša. Evo dakle, moj muž kaskader, aj ti samo prođi pa ću ja lako ući, neću ja s tobom u provaliju. Evo naši susjedi dolaze, živjeli pozdrav i pozdrav Radmanovim Mlinicama. Martina, javi se da uđeš u kadar, lijepi pozdrav, ti nastavi tamo gdje smo mi stali. Šta kažeš? Šta kažeš? Na blogu, naravno, YouTube. A živjela mi, lijepi pozdrav iz Radmanova, oružje crvene.